Dragi prijatelji, moj današnji gost je admiral Davor Domazet Lošo. Gospodine Domazet, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, lijepo vas našli. Evo, s obzirom na ovo, admiral, možemo odmah krenuti sa mornaričkim temama. Dakle, školski brod Jadran koji se trenutno nalazi u posjedu države Crne Gore, Hrvatska smatra da je to hrvatski brod, da bi trebao biti vraćen. Hoćete li nam objasniti o čemu se tu radi i zašto je taj brod Jadran važan da se to dvije države oko njega spore? Dakle, svaka pomorska i primorska država, ako i malo drži do sebe, onda mora držati do svoga identiteta. A pomorski identitet bez jedrenjaka i jedara nije identitet u pravom smislu te riječi. Zašto? Jadran, jedrenjak, dakle svaka ozbiljna država ima jedrenjak školski. On kod svih država i mornarica plovi pod zastavom, ratnom zastavom, ne pod civilno, iako ima i civilnih jedrenjaka. Na njim se obučavaju obučavaju kadeti, ali se obučavaju pripadnici, oni koji idu u pomorske škole, dakle civilni, on nije samo za vojnu obuku, jer nije isto steći pomorsko znanje na današnjim ovim kompjuteriziranim i koje kakvim brodovima i dolaze. I zbog toga se događaju mnogobrojne pomorske nesreće na moru, nego pravo pomorsko znanje se stječe na jedrenjakom. Ako se niste popeli na križ, i to bosi, nema nikakvih cipela, ako vas nije udario val, poprskao, ako niste ozebli, ako nije bilo vruće, ako niste spavali u vezaljki, onda vi ne možete sebe u pravom smislu nazvati mornarom. I zato je taj brod jedrenjak važan, on je identitet Hrvatske pomorstva, a ovi su ga iz Crne Gore ukrali. Oni su pljačkaši, onog što su pljačkaši bili opljačkali, ispalili, tako bezdušno konavili, a nakon toga još bezdušnije razarali Dubrovnik, oni su taj brod oteli. Točnije, on se u vrijeme otvorene agresije na Hrvatsku zatekao na remont. On je krenuo 90. godine, krenuo u remont veliki i rekonstrukciju, trebalo trajati godinu i pol dana. I otvorena agresija ga je zatekla i oni ga više nikada nisu htjeli vratiti pod jurisdikciju Hrvatske. Crnogorci kažu da je temeljem nekog ugovora bilo dogovoreno da sve što je zatečeno na čijem teritoriju, to njemu pripada. Ne može se biti isto. Nije isto. To je kad se rade nepokretna imovina. Ali ovo je pokretna imovina. Ovo je brod. I u tome ima zakon o sukcesiji. I jedino ispravno rješenje po međunarodnom pravu, kada se radi o sukcesiji, se dogovor dviju zemalja, dviju država. Budući da je u Jugoslaviji, potom u Jugoslaviji, Hrvatska je u budžet savezni tadašnji davala preko 1/4, dakle najviše od svih republika. Crna Gora je izdvajala manje od 2%, točnije 1,9. Hrvatskoj je, s obzirom da su sve brodove preko 90% baziralo u hrvatskim lukama, od Pule, Šibenika, Splita, Lore do Ploča, preko 90. Hrvatskom po tome pripadalo bi, trebalo pripasti 90% flote, a dogodilo se da su ovi pokrali, ukrali, odnijeli, nisu vratili, njima prepalo preko 90%. Što je sve 91. godine od tadašnje Jugoslavenske ratne mornarice, koja sve plovila su završila u Crnoj Gori? Završili su sva četiri razarača. Split, Kotor, Koper, Kotor i Pula. Kako su u stanju bili ta plovila? Pa, bili su suvremeni brodovi tada. Ja sam kao zapovjednik razarača Split dovezao ga iz Sovjetskog saveza tadašnjega. I još je i Koper došao iz Sovjetskog saveza. Oni su još nadograđivani kod nas bili. I dva su izgrađena u Kraljevici, Pula i Kotor. Za usporedbu, recimo, sa ovim topovnjačama koje danas Hrvatska ima. To su pripadaju klasama, zapravo biti, to su raketne fregate. To su brodovi 120 metara. Razarači. Da, 120 metara koji imaju sve raketne sustave. Znači, raketni sustav, rakete, brod, rakete, borba protiv ciljeva u zraku,
raketne bacače za borbu protiv podmornica, raketne sustave za borbu protiv raketa, odnosno za elektroničko djelovanje. Dakle, to je kompletan sustav, brod koji, naravno, topnička dodatna oružja koje je imalo. I ti su brodovi mogli projekciju moći imati diljem Jadrana, odnosno takvi brodovi Hrvatsko nedostaju rakete, fregate, da bi mogli u pravom smislu sudjelovati u operacijama NATO-a na Sredozemlju. Koliko košta jedan takav brod? A to teško reći, to je ovisi odakle, koje i kakve i kakvi su sustavi. Dakle, na takvim brodovima cjelokupna oprema je 80% elektronika. Dakle, to su sofisticirani sustavi koji ne mogu tako da se cijelo teško prosuti, ali se u svakom slučaju radi od stotine i stotine milijuna dolara. Što je još, koji su još brodovi? Pa i ostale, sve što su oni imali, nama je ostalo što smo uspjeli se zarobiti dijelom, najvećim dijelom u Šibeniku, kod onog poznatog napada na obrane Šibenika, tako da su ostali pomoći, ostale raketna topovnjača tek u izgradnji. Ono što smo mi najviše došli do njega je najvrijednije, to su rakete RBS-15 ove švedske koje su poslije instalirane na brodu. Dakle, praktično oni su odveli i raketne čamce i rakete topovnjače i topovnjače. Nam je ostao tu i koji pomoći brod. Dakle, morali smo krenuti iz početka Hrvatska, a ona je u biti financirala i stvorila ratnu mornaricu. Ukupno koliko su brodova? Cijena ovako... Koliko je brojčano, koliko je toga? Ne znam, puno je to teško. Prilike. Stotinu brodova sigurno. Preko stotinu. Dakle, ali je bitna cijena koliko. Dakle, odnosi se samo na po sukcesiji nakon rata. Mornarički dio je 2 milijarde eura. Je vrijednost toga procijenjena, ona je sigurno više, ali 2 milijarde, dakle od te 2 milijarde koliko bi trebalo vratiti Hrvatskoj, a najviše to treba vratiti isključivo Crna Gora, nije vraćeno ništa, traži se samo jedno jedino, to je jedrenjak Jadran. Onda su... I jedrenjak Jadran se traži iz još mnogih drugih razloga. Jedrenjakom, on je izgrađen 1933. godine, dakle u vrijeme Kraljevine Jugoslavije. Njegovu gradnju je pokrenula društvo iz Splita, društvo Jadrana iz Splita, kao entitet. Brod je napravljen, dovezen je, naravno, ima licencu ploviti Atlantikom, brod je dug 67 metara, visina jarbola gotovo 39,1 metar, brzinom ide 14 čvorova, to je jedrenjak tipa Barkentin. Dakle, jedan lijep, prekrasan brod, a da od koliko se brodu radi, on će sudjelovati na 200. obljetnici smotre jedrenjaka povodom 200. obljetnice Trafalgarske bitke. I kada su bio plov brodova svih jedrenjaka mornarica svijeta, tada će biti, jer on u Crnoj Gori tada su ga osposobili i on je plovio u tom sastavu, engleska kraljica koja je sjedila ustati samo onda kada je ispred nje prolazio jedrenjak Jadran, iako postoji drugi jedrenjak koji su daleko veći, snaži, ali je on sam po sebi poseban, a sa tim načinom i ponos. Ono što je zanimljivo da je u tom vremenu 1933. godine, kada je uvršten u flotu Kraljevine Jugoslavije, a potom nakon Drugog svjetskog rata u flotu, listu socijalističke Jugoslavije, zapovjednika je bilo 16. Od tih 16, 14 su Hrvati, jedan je bio Slovenac i tek jedan Srb, i to ovaj na kraju koji će ga u predvečerje rata odvesti u remont. Rekli bi u pravom trenutku. U pravom, da, ništa nije slučajno u pravom trenutku. Da, dobro, onda, znači, Crna Gora je u jednom trenutku kad je svo to brodovlje prigrabila sebi, proporcionalno bila najmoćnija svjetska pomorska sila, jel? Na površinu mora i na broj stanovnika, može, ali ne može... Što su oni napravili sad? Oni su njih dole zavezali, to su bili u pravi ploveća korita. Šta to? Nesposobni. Nešto su prodali? Takve brodove koji su, poglavite ove brodove, raketne, razarače, gdje je elektronika, prevladavajuća oprema broda, je sofisticirane, trebate imati i poda održavanja, sve sustavi tih elektroničkih održavanja bili su u Hrvatskoj, glavni centar održavanja bio u Splitu, elektronički centar, bez toga ne možete. I drugo, morate imati posade obučene od časnika do svih drugih poslužitelja takvim složenim sustavima. Oni to nisu imali, to je bilo u biti groblje brodova. Dole, oni su rasprodavali koji kako okolo
Dakle, on popljačkali i ponašali se kao i pljačkaški, a ne da sačuvaju ono što ima. Jesta. A sada, budući da više nemaju ništa od plate, čak ne brodogradilištom Tivt više ne funkcionira, to je sve rasprodano, oni sa Jedrenjakom Jadran nama prkosio. A zanimljivo je da se ni hrvatska politika nije baš puno angažirala tome da se taj Jedrenjak vrati. Naprotiv, imamo informacije da dio politike upravo zastupa suprotno, kao što je to na primjer Mesić, dok je bio predsjednik države. Tada je društvo kapetana Jadrana, dakle ovi koji su još živi, koji su zapovjedevali Jadran, imaju svoje društvo, tražili od Mesića da se on intervenira i da kod crnogorskog predsjednika budu imaju susret o tom po razboru i stavi na stol, ajde, idemo riješiti, zadržite to sve što hoćete tih sukcesiju što ima, tih 2 milijarde samo vrati Jedrenjak, jer on hrvatski. Jer su i knjige, sve su knjige Broske u Hrvatsku, sve. I čim su oni došli i primio ih je Meć u svom uredu, kad su oni vidjeli tamo Budimira Budu Lončara, onda je odmah bilo jasno da od toga neće biti ništa. I ne samo to, neko vremena kasnije doće do pisma koje je crnogorski predsjednik uputio Mesiću, unutra stoji pa kaže šta vi sada, jer neko je tražio, šta vi sada tražite, pa mi smo se dogovorili da je Jedrenjak Jadran naš. Dakle, Mesić je pristao, izdao što je točna lažljivac bio, što je točna lažljivac i ostao. A recite, šta ima Mesić ili Budimir Lončar, što oni imaju od toga da taj brod ostane crnogorcem? Pa zanim bi neke ništa, političke poene dobili. Imaju oni imaju da naprave štetu Hrvatskoj. Ali to je... razumijem, ali zašto? Koju korist oni? Pa mržnja. Mržnja prema svakom hrvatskom identitetu. Otkud potiče ta mržnja? Pa jugoslavenskog mentalnog sklopa. Pa nikad se oni nismo. Pogledajte što se radili, što je Mesić radio, što je radio Budimir Budo Lončar. I ova sva igra smiješna sa dodeljivanjem njemu nekakve nagrade grada Zagreba, to je stvarno cirkus na cirkusima. Dakle, niko nije to znano je da je on uz pomoć Engleza, on sluša englesku politiku u jeku kada Hrvatska otvorene srpske agresije na Hrvatsku, a potom na Bosnu i Hercegovinu, ono famozno ishodio, embargo na oružje, Srbima je imala oružje kako hoće, mi ga nemamo. Dakle, on je posredno kriv, najkriviji za tisuće i tisuće mrtvih Hrvata i na tisuće i tisuće mrtvih muslimana Bosne i Hercegovine. On, Budo Lončar, da bi on poslije došao kod Mesića, bio savjetnik i haračio. Dakle, to je potpuna inverzija rata što je napravljeno u to vrijeme. I zato ne čudi Jedrenjak Jadran. Međutim, ja sam napisao jedan članak, vidjet ćemo sada reakcije, i ako neće drugo vratiti, mi ćemo izvesti, ili Hrvatska bi trebala izvesti, dakle, govorimo o kondicionalu, nisam uvjeren u politiku, operaciju koja bi nosila naslov Mikula Mali. A Mikula Mali je film, i on je jedan među prvih partizanskih filmova, odnosno stvaranje partizanske mornarice, kada su oteli brod koji se zvao Mikule Mali i tako počela začetak ratne mornarice. Prema tome, ta operacija bi trebala se zvati po meni Mikula Mali i oni, budući koliko daleko sada ide to poniženje Hrvatske, oni nisu sposobni brod vratiti, brod je sad nije plovan, i ne mogu sami i imaju neprincipijenu koaliciju sa Grčkom i Italijom. A Grci su im ponudili jedra, kompletna jedra, a Talijani, brodogradilište, Talijani imaju 2 jedrenjaka, da će on u svom brodogradilištu remont, tako da on može sada isploviti i pokositi Hrvatsku. Koliko imam informacija na griješi, pripremili su neku ogromnu zastavu koju će crnogorsku, koja će visiti na, povjeriti se na zadnjem dijelu na krmi broda. I ta operacija, ona bi bila respektabilna, jer imamo recimo 2 raketne topovnjače, 4 helikoptera Kiowa Warrior, 2 brza glisera, 2 transportna helikoptera, 2 skupine diverzanata, jednih pomorskih, a jedni dobukuju ubacivanje i jedan pomorski brod i brod da lijepo vratili, završili priču za sva vremena. Dobro, pišite malo kako bi izgledala ta operacija. Ne? Pa ne mogu se opisati, jer dakle, oni bi isplovili, operacija bi se izvela prilaz na otvorenom moru, prilazu Otrantu. Jasno, to topovnjače bi blokirale
svaki dolazak bilo kakvih policijskih čamaca sa od crnogorske obale, Kajova helikoptere bi nazirali i davali informaciju u realnom vremenu, to bi bila operacija mala Oluja na moru, jer je Oluja vratila jurisdikciju okupiranog područja, ona bi vratila ova operacija Mikula Mali brod koji je otet, dali bi informaciju helikopteri Kajova sa brzim čancima i transport helikopterima, iskrcali se pomorski diverzanti za jednu, ovi drugu upali unutra, lijepo sve pokupili, a zapovjeda bi ono bio spreman jedan od ovih zapovjednika Jadrana koji je plovio, po meni bi to najprimjerenije trebao biti kapetan bojnog broda Stjepan Bernardić kao predsjednik ove udruge zapovjednika Jadrana i naravno posada se ima, nema nikakvih problema, za raku od njih kojih nema i prvo lijepo vratiti, svečano doček u Splitu i Hrvatska. Što bi bilo sa posadom koja bi bila zatečena na brodu, Jadran? Ništa, pušteni lijepo kućama, dobro ih počastili, najeli, napili, počastili, iskrcali ih na otok Mamulu. Koliko bi trajala ta operacija? To je kratka operacija, trajala ona je od informacije sama reda veličine na moru, dobro, dok se isplavi, brodom se prije rasporedila, ali ne bi reda veličine više od 2 sata, 3 sata. Samo operacija, ali priprema je daleko više i danima. Je li bi netko osporio Hrvatskoj tu akciju? Ne, kako će osporiti, kako vrati svoje? Znači se može osporavati, ali ti se može... to je ponašanje suverenističko, a ne suverenizam ovom kako kojem je propovijeda Plenković i ovi ostali. Ne, mi nećemo. Sjetite se onih mojih 48 sati do ulaska u Ljubljanu. Kakva se frka nastala je. I sad, sa to frko 48 sati, imao sam razgovor sa prošlo ljeto sa slovenskim eurozastupnicima i koji su bili čak predsjednik ministar vanjskih poslova. I kaže, admiral, vi ste nama pomogli. Kako ja vama pomogao? Sa onim vašim 48 sati. Kaže, mi ne možemo živjeti od ovih naših Jugoslovena. I ovi mnogi primjećuju sad pitati, pa dobro, admiral, nakon ovih vaših 48 sati, sad više Slovenci ništa ne spominju arbitražu. Dakle, ne kažem ja da to jest tako bilo, da je to baš utjecalo, ali ako se vi ne ponašate suverenistički, recimo, to se Izraelu nikad ne bi moglo dogoditi. Da ovi 24-5 godina dugovlače, da ti duguju 2 milijarde i da ti nećeš odričiš usala, tražiš samo ono što je tvoje. Ništa drugo ne tražiš nego ono što je tvoje. Ili neku drugu državu, ili Sjedinjene Američke Države, ili Rusiju, ili bilo koju državu uzmite na svijetu, Afričku, ponovno bi se sasvim drugačije ovako. Jer sa mangupima, čak sam isto napisao, di je tim crnogorskom politici? Njegov, veliki Njegoš se okreće u grobu. Oni imaju crnogorsko i ostalo još od Njegoša, a to je dva pojma, čojstvo i junaštvo. Razlika između čojstva i junaštva. Junaštvo je kada ti braniš nekoga drugoga od ugroze od nekog koga napada. A čovjekstvo je kod tog istog čovjeka braniš od sebe da ne napraviš mu zlo. To je vrlo važno. Nemaju više, oni nemaju nikakvog, da i malo čovjekstva imaju, junaštvo neću govoriti. Pokazali su kakvi su junaci pljačkaši u Dubrovnik, pa znaju što su dobili u ratu i mi pobjednici, dakle nemaju junaštvo, ali bar ako mogli su se zadržati malo čovjekstvo. Da, a što im se dogodilo da su se tako srozali, recimo? Da su, eto, sve te brodove odnijeli? Pa nema, kad nemate ništa. Oni su postali mala, sitna, vazalna država, odnosno oni su postali država šverca cigara, njihov ovaj predsjednik Đukanović, što jeste. A dok je istodobno Hrvatska postala zemlja izdajica. Tako obrnuto smo. Tu, idemo sad na taj dio. U jednom trenutku ste spomenuli mržnja, kad ste govorili tamo Mesiću, Budimiru Lončaru, dakle, jedan širi krug ljudi je tu vjerojatno u igri. Dakle, ta jedna mržnja prema svemu hrvatskom, prema hrvatskoj državi, prema hrvatskom radu. Dakle, da vidimo malo probat ući u podlogu te mržnje, odakle ona dolazi. Dakle, evo, sad, ajmo se vratiti, znači, unatrag kada ti ljudi zapravo dobivaju pozicije temeljem koji su kasnije kroz razdoblje Jugoslavije i u ovoj hrvatskoj državi postali eksponirani i našli se na tim nekakvim važnim pozicijama. Kad pogledamo nakon 45. obračun partizanskog komunističkog pokreta sa zarobljenom hrvatskom vojskom, sa dobrim dijelom hrvatskog naroda, taj obračun u mnogim svojim elementima ima jako puno onih nekih okultnih, ritualnih, sotonističkih, ne znam kakvih,
sličnosti. Sad, bez da tvrdimo je li to je ili nije, ali recimo kad vi imate žrtvovanje nevinih ljudi jednoj ideji, dakle, ti ljudi su poubijani jer su oni zapravo postali žrtve da bi se mogla održati ideja jugoslavenstva, komunizma i tako dalje. Imate drugi element sotonizma, nijekanje Boga. Znači, oni nameću jednu ateističku ideologiju koja je izuzetno neinteligentna i primitivna, ali je silom oružja, zakona, nasilno da primjenjuju. Ne? Vi imate napad, nasrtaj na crkvu, koja je ono, bila na različite načine izložena mnogim mehanizmima progona, ubijanja, likvidacija, nekako zaplašivanja, premrežili. Vi imate, recimo, korištenje laži u javnom govoru. Nametnuta je laž. Dakle, došlo je do jedne potpune zamjene teza u interpretaciji onoga što se dogodilo za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, pa su dobri momci postali loši, loši momci su postali dobri. Znači, za 180 stupnjeva su tu laž okrenuli i kasnije svih sljedećih godina se ta laž nameće kao jedna istina. Imate ritual primanja u pionire, gdje djeca polažu zakljetvu. Zamislite kako je moguće od djeteta od 6 godina tražiti da se zaklinje nekakvom titu, partiji itd. Evo, samo ti elementi imaju sličnosti. Ne možemo ništa tvrditi, je li to sotonizam, nije, ali nevjerojatne su sličnosti. Marko, hoćete reći da, vidi, govori otvoreno, da ima mnogih elemenata okultizma. Tako je, da. Tako je, točno. Za odgovoriti na tako pitanje, mora se malo, ono ne nastaje samo po sebi, ono nije nastalo nakon Drugog svjetskog rata, prije su uzroci, a poglavito prema hrvatskom narodu. Ja bi se mogao vraćati i više u prošlost, ali neću. Samo ću do 1848. godine i do bana Josipa Jelačića. Dakle, ta okultna oligarhija koja je nastala u Mletačima, Mlecima. Sad sam pisao, ja pišem sad seriju, jer nema, mi ne znamo ništa o svojim vojskovođama. Mi smo Hrvati jedinstveni, ono što je Napoleon nama rekao, da smo mi, Hrvat ne treba biti ratnik, nego da Hrvat jest ratnik. On je rekao da mu je 100.000 Hrvata da pokorio cijeli svijet. On je rekao jer je imao 100.000 Francuza, ali nije mogao s njima napraviti ništa. I drugi su bili u njegovoj velikoj armiji, ali nisu Hrvati bili. I kada su ta okultna oligarhija koja se iz Mlečana preko Nizozemska, odnosno bankarskog sustava lihvarenja, premjestila preko u Englesku, i Engleska je nastaje to okultna oligarhija. Danas plemstvo Engleske na čelu sa kraljice nije pravo plemstvo, to je plemstvo okultnosti. I na tem oni grade se. Te 48. godine kada su oni isplanirali da srušu Austro-Ugarsku monarhiju, i preko opet revolucije buna, guraju Mađare u to, Mađari dignu bunu, ruši se ovoga, spašava, ko spašava Austro-Ugarsku, spašava je ban Josip Jelačić. Tada Karl Marx i Friedrich Engels, a Karl Marx je pravim imenom Levi Mordekaj, pripada okultističkim krugovima, izriče ovu rečenicu, on i Friedrich Engels, koja glasi: treba istrijebiti, nakon što je ban Josip Jelačić porazio Mađare i spasio crno-žutu monarhiju, ona bila planirana razrušiti, pa će razrušiti u Prvom svjetskom ratu. Ovu rečenicu: treba istrijebiti tu bljuvetinu od naroda, to je Hrvati. Jer oni znaju da je Hrvat u genu ratnički ratnik. Zato se došao, koliko je nama povijest ta sakrivena. Recimo, 16. stoljeća bilo je u raznim vojskama zastavama koji se borili Hrvati 1430 od feldmaršala do generala, o njima govorim, i vojskovođa. Recimo, nismo znali ili ne znam da je najodlikovaniji vojnik u Prvom svjetskom ratu bio Hrvat. Mi ne znamo ili ne znamo dovoljno da je u Drugi svjetski rat iskrcavanje u Normandiji film Fašavanje vojnika Rajana, koji je najpoznatiji ratni film, a koji tet Amerike u biti snime po Hrvatu, Normanu Cot, i plaži Omaha koji ide, i film Najduži dan kojega glumi glumac Robert Mitchum, ono čuveno cigarom. Dakle,
mi ne znamo ili ne želimo znati da general sa koji je ušao prvi u Moskvu s Napoleonom bio je general Šljivarić. Mi ne znamo o ocu i četvoro braće Kneževića koji su bili generali, svi do jednog, jedan je i bit će i podmaršal. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, taj vojni identitet ne znamo nigdje. Mi ne znamo dovoljno mjeri o admiralu u turskoj mornarici Josipu, odnosno on se poslije zvati Jusuf Mašković, imaju Maškovića Han, onaj, pored Vranje, dole, odakle oni rodo. Mi ne znamo o kumbatu Ivanu koji je došao na čelo Mletačke republike na dužnost, najveću vojnu, tada je bila generale sergente, odnosno u prijevodu general bojnik, ali je ta funkcija bila i načelnik stožera, ministar obrane. I izrekao nešto što je antologijski. On nije predviđen bio nikako da postane to što je postao, tu funkciju. Jer je ona predviđena, naravno, za Mlečane, jer je trebalo takva funkcija zahtijevati i jezike, i diplomaciju, i umješnost, pa i obmanu koju ima. Međutim, bio ratnik, sa najvećom slavom ratnika protiv Turaka, gdje je došao sa Krfa. I on se prijavio, bilo ispražnje mjesto, on se prijavio, nima nikakvih izgleda. I kako je Senat Letačke republike presjedao i on je donosio odluku, nastupila su prva četiri, imali su svaki održati govor kao završni, prva četiri koji su imali sva taj umijeća, bilo je samo pitanje koji će od njih postati. I kad je došao na red, naravno, njega su ostali na kraju. Tada on zna da nema tu vještinu koju oni imaju, ali ima nešto vještinu, jer je on nosio najslavniji vojnik Serenisime, dakle svijete Mletačke republike. I pred senatom, komisijom, stane u stav pozor, stavi ruku na svoju sablju i kaže: ovo je pero kojima pišem, a krv moja je tinta kojom pišem. Tada na čuđenju ovih zabezeknuti, Raskopča razdrlji svoju odoru i ukazuje se prsa puna ožiljaka i on i reče im: a ovo je papir po kojemu piše. Dakle, to govori samo jedna od scena koju nema nigdje, oko mi ne znam. Da ne govorim o Matiji Zmajeviću, koji je stvorio rusku flotu. Dakle, Matija Znajević je stvorio rusku mornaricu, on je temelj. On je jedini stranac i više nema ni jednog koji će dobiti najviše čin admirala ruske mornarice Petra Velikog na Baltičkom moru, koji će poraziti Šveđanje i njihovu flotu i zarobiti njihove admirala. Zato od tada naš Šveđani ne vole. Ustanovit će crnomorsku flotu. Dakle, on će biti taj. On će biti taj koji će na pogrebu cara Petra Velikoga nositi carsku krunu Romanovih. To su takvih nevjerojatne priče koje će iz zaborava izvući bar njih i negdje oko stotinjak. To sam krenuo taj projekat, to se sada objavljuje, da ta ratnička povijest Hrvata bude. E te takve Hrvate, malo širi uvod, okultnost je krenula. I vi morate iščitati, i dobro ste uočili, kako su partizani pjevali: moja kapa sa tri roga, borit ću se protiv Boga. Tako je. To, a Tito je pripada okultnosti. On je član masonske lože Grand Orient de France. Prošao je svoj okultistički dio. On je dijete bogatoga Bečanina, ovo što prisine priče, ni on je Bečan, bogatoga Bečanina. Znači, šta, Kumrovac, Zagore, to... Ma kakav Kumrovac, nema veze s Kumrovcem. Ima na neki način, ali ne taj ko što imaju. To sam upisao svoje tri knjige, još niko nije usporio, pa može vidjeti. Sve se zna, koliko želi znati. I on je pripadao, bogati Bečan, zato je on je školovan, govorio jezika. Tita inače govorio, služio se s 10 jezika. Njegov materinski jezik je njemački jezik i on će, kad je ono amputirana noga, on će, jer tada ljudi teški mu kambucaju, on će buncati na svom u Ljubljani, na klinici, on će buncati na svom materinom jeziku, njemačkom jeziku. U Rusiji će naučiti dobar ruski jezik, naučit će sve druge, ali će slabo govoriti hrvatski jezik, jer on ne može, ljudi, oni koji govore njemački jezik, ne mogu dobro govoriti
hrvatski jezik. I to je ti, ali će zato on, budući da je bio dobro stojeći školovan, ima najširu obrazovanje, bio talentiran za pjevanje, odlično je pjevao, on je jahao, mačao, sve ono što je treba na neki način hondenistički imati, ali ne nekakav. A na njegovom, kući služila jedna žena iz Zagorja, Marija se zvala, i njegov otac, ona ostane u drugom stanju s njegovim ocem, to je taj njegov polubrat, koji se zove Josipa Franje Broz. Kada je on ostalo u drugom stanju, taj njegov otac od Tita vraća nju u Zagorje i tu se rađa Josip, koji će biti poslije regrutiran i otići na istočni front, odnosno biti zarobljen, i tamo 1915. će biti streljan. I njegove dokumente tog Josipa Franje Broza uzimaju NKVD i Stevo Krajač i daju lažni identitet Titu. Tako da je u biti on nosi lažni identitet svoga polubrata. I taj okultizam koji je on došao, dakle njegov je cilj bio, nakon što su oni okultistički preorali, oktobarska revolucija je tu, Stalin s jedne strane, ne Stalin, nego Lenin s jedne strane, Trotski s druge strane. Lenin je došao oklopnom vlaku sa markama koje smo dali, a Trotski je došao sa zelenim dolarima i putovnickom američkom. I oni su digli revoluciju u kojem su pobili brojkom i slovima 40.000 svećenika. Ubijena je u oktobarskom revoluciji. Neki arhijepiskop i episkop i tako strašno smrću da bolje da gledateljima ne govori na kojim su smrću umrli. Ista ta matrica, sada preko Tita će se prenijeti, i ono, nema tu nikakve narodno-slobodilačke borbe, nego je to čista komunistička revolucija, jer je cilj bio onih u Londonu, koji stoje, to su ti oni, da se ovdje instalira i uništi kršćanski katolički identitet nakon što je uništen identitet pravoslavne Rusije. I to je bila zadaća Tita. I zato su oni tako na bezdušan, krvama, sotonistički način, okultni, obračunali nakon Blajburga. Ko je poručio sve te? Englezi, znači oni isti koji su bili narodovdavci Titu. Tito nije bio Staljinov igrač. To je Staljinu trebalo vremena da shvati. On je mislio da ga ima za sebe. On je bio engleski, on je bio Churchillu. Ima zadnji susret Churchilla i Tita na jahti Kristina, onoga grčkog brodovlasnika Onazisa u Splitu. Citiram rečenicu za ove koji proglašaju teoriju urote, rečenica kada Churchill rekao Titu, glasi ovako: Tito, ti si moj drugi sin. Kada bi postala reinkarnacija, tada bi od tebe napravio nad čovjeka. Dakle, sve te riječi koje uzmeš, oni su okultističke, satanističke. Oni su znajudima. Osim toga, je li 43. godine Titu došao, Churchill poslao svog vlastoga sina koji je bio tamo, Randolfa Churchilla. I oni su izmišljali koje kako, oni su izmišljali ono ranjavanje na sutjeski. Ma možeš misliti da je pas sluh smogao spasti, vidio i bacio se Tita da spasi. To su gluposti. I tako dalje, i tako dalje. I on nastavlja sa tim lažima izokrenutošću. To se zove, inače oni zovu inverzija, n na minus prvu, izokreni sve. Odnosno, to je najbolje opisao kako laž postaje istina Orwell, koji je i sam pripadao njima. Pravo ime Orwella nije George Orwell, to mu je pseudonim, neka mu je pravo ime Eric Blair. I on tamo stoji, laž je puštena, metodologija po kojem laž proizvodiš je izbrisana i on je postaje istina. To je formula koju je postavio George Orwell. Ona, nažalost, i dan danas funkcionira. Pogledajte kako ona funkcionira kod nas dok smo mi živi za domovinski rat, koga smo još proživili. Nas pred vlastnim očima uvjeravaju svi ostali da to nije bila srpska agresija, nego je to bio nekakav građanski rat. I sad, ako se tome ne suprotstaviš, ako tome ne ostaviš zapisano i tako dalje, onda će jednoga dana i metodologija taj po kojem je laž će biti izbrisana i ostaće kao ovoga istina. Ili vidite zašto uporno ponavljanje ovoga nesretnika od Pupavca. Nije Pupavac tek takav mali projekat i naiku.
To je ogromno. On je sad nositelj unutarnje agresije. On je taj, dok je Milošević bio nositelj agresije vanjske, vojne na Hrvatsku 90. godina. Nositelj unutrašnje agresije danas je Pupovac sa memorandum. Milošević ima memorandum 1, Pupovac ima memorandum 2, gdje tamo stoji da treba promijeniti karakter rata. Kad promiješ karakter rata, gotovo. Znači, nema njihove agresije. I to ono što ima. Dakle, oni pred nama prave laž. Nažalost, potpuno su u pravu, samo ljudi to ne mogu razumijeti, nije ni potrebno, ili ni situaciju nisu došli takvi, da to sve mogu razumijevati. Dakle, da, mi živimo vremena izokrenutosti, mi živimo vremena inverzije, mi živimo vremena n na minus prvu, mi živimo vremena gdje su nametnuli sve i svoje i svašta. Uzmite samo ova dva primjera koje u modu mladih. Tetoviranje. To su satanski obred njihove, to je tetovina, to su imali neka plemena prije. Nemaju to plemena koji imaju kršćansku civilizaciju dosad. S druge strane imaš rasparane danas hlače, rabatinke, to ti je u masoneriji ima razloga zašto poderano tako ima i tako. I oni su sad to nametnuli kao nekakav modu koju trču, a da ne govorim o drolnim ideologijama i svim ostalim. A sve su one usmjerene kako srušiti Krista. I svi se čude kako to da se Rusija digla tako. Iz jednog jednostavnog razloga. Da Europa odriže se i Krista i svoje vjere, gdje sama sebe ruši, pa je rimski papa pozivajući ove muslimane da nahrupe u kršćansku, katoličku Europu, kršćansku Europu, u ovome slučaju katoličku. Dotle Rusija je digla svoj kršćanski pravoslavni entitet. Pa nije ona moćna zbog nečega druge, nego zbog svog kršćanskog pravoslavnog entiteta što ga osvijestila. A još malo toj mržnji. Ta mržnja ima osobine da je neselektivna prema svemu hrvatskom, da ne donosi, da je potpuno razarajuća, ta jedna postjugoslavenska, znači bivša tadašnja politička elita ili njihovi nasljednici, to je zanimljivo da djeca, unuci, tih nositelja te jugoslavensko-komunističke ideje, ideologije ili religije, ili što, kako god bi to opisali, danas su nakon 2000. postepeno nekako penetrirali u sustav i postepeno kao da su preuzeli sve važnije, ne u potpunosti, ali sve važnije pozicije u ovoj državi. I vi lijepo možete vidjeti kako se na svim mogućim područjima djelovanja hrvatske države, hrvatskog naroda, na sve strane pljačka, uništava, ono kako se kaže, ubije se krava za kilu mesa. Evo primjerice taj Uljanik nesretni. Ne? Kad vidimo koliko je tamo ogromne količine novaca upumpano da bi se na kraju dobilo ništa, da bi se na kraju dobila jedna propast sa još većim dugovima koje sada država mora servisirati, dolazi se do zaključka da bilo jeftinije da smo tim ljudima davali svaki mjesec plaću, a da ništa ne rade, da bi manje koštalo u konačnici državu. A dakle, ta jedna neselektivna mržnja sa jednom bezgraničnom potrebom da se razori, uništi sve što postoji na ovom prostoru, ne? To je ono što ima, opet sada kažemo, ima sličnosti sa sotonizmom. Ono što znamo kako, recimo, kršćanstvo, katolička crkva uči o sotonizmu, znači sotonizam je laž, smrtne neprijateljstvo da. Čovjeka, ubojica je čovjeka, dakle, stvoritelj kaosa i razaranja. Ne? Dakle, mi tu možemo u potpunosti vidjeti da je podudarnost nevjerojatna. Ne? Pa sotona, ona ide s laži, osim toga, ono je Lucifer, on ide sa svjetlom, blještavilom. Vratimo se, tu je podloga toga. Ako su oni odredili okultnim krugovima da treba istrijebiti tu bljuvotnu narodu, onda je Bleiburg normalna posljedica te postavke. Isto tako kao što je normalna postavka da Tito, njihov sljedbenik, ubija Hrvati idući 45 godina, rastjeruje. Ono što je uspio, i zato mu nikad nisu oprostili, koji ih uspio pobijediti, to je uspio pobijediti Tuđman sa svojim hrvatskim narodom 90. godina. I još dok je bio živ, oni su krenuli u razaranje te države. Pa nije slučajno osnovan Haški sud 93. na 101. obljetnicu Tita.
rođendan, 101. je 100 brojka, jedan u to masoneriji značajna i to je njihova treća brojka, 66 je prva, druga je 11, treća je 101, kako oni to gledaju. Da, dobro, tu numerologiju se baš ne razumije. Ne, govorim samo to, kako, kad govorimo o satanizmu, da treba govoriti dobro. To je dio njihovi. Sve ove koje kakvi horoskopi, ove, to je sve dio satanistički njihov. Dakle, Satona je otac laži i on na tomu gradi, to je njegova hrana. A Hrvate, budući da baštine, najljepši kutak planeta Zemlje, to je Hrvatska. Očigledno da njima, neočigledno, sigurno jeste kako to oteti. A može se oteti samo na način da Hrvata ili proglašiš zločincima ili ih iseliš, ili napraviš jedno i drugo. I to je tada sad projekat na djelu. Vi da bi uništili, vi morate uništiti svaku proizvodnju. Hrvatska danas nema više nikakvu proizvodnju. Nikakvu. Zadnja proizvodnja koja je bila entitet, na neki način to je podogradnja, pomorska zemlja. Sve misli ti teoriju da kaže Japan ili Koreja sada proizvode brodove. Pa neko kako Japan, Koreja, Kina proizvode brodove, to nama najspjeta, ali mi nećemo proizvoditi takve brodove. To je memorija. Zamislite vi sutra kada se to ukine, a ukinit će se, jer to je, jer je neko stavio šapu na te nekretnine koje ima tamo, koje više neće biti, završit će, ko zna gdje je samog ni ovdje, ko što i Agrokor završi. Niko sad ne pita gdje je taj sad Agrokor vlast, gdje je, u nizozemske premješta, niko ne zna ko je vlasnik to. A pitanje je kako uzeti pitku vodu, šume i more i hranu. Dakle, mi ostajemo bez ičega ovoga što imamo. E to je bio njima cilj da se uzme ovaj najljepši kutak planeta Zemlje i da ne bude Hrvatima. Znaju oni dobro, dobro oni znaju da je Hrvat ratnički narod. A onda ga treba i uništiti u tom. Zato se zaigrali s ovom, malo je to dublja priča za ovaj F-16. Malo je to dublja priča nego ovoga što ima. Ja mislim, u prosudbama može čovjek ići slobodno razmišljati. Ne me iznenadilo da se sutra otkrije kako je to išlo odavde iz vlade države Hrvatske, da se to zaustavi preko Brisla, što je ogovarao nekim krugovima. Da Hrvatska ostane i bez vojske. Jer kad nemate treću komponentu projekcije moći, vi ne možete biti ozbiljna vojska. A Hrvatska je trebala biti kao pobjednička zemlja. Sada neće vratiti jedrenjaka, ne želi da ugroze pomorsku to, i ovu sliku koju mi trebali imati. I Uljanik je dio te priče. To će se isto dogoditi sa ovim, kako se zove, 3. majem. Ostaće to nešto brodogradilište u Splitu koje je u privatnim rukama, pitanje koliko će to dalje trajati. Ali što se dalje nastavlja? Rasparadaje se kompletna ovala i sve ostalo sve ima. Betonizira se do krajnjih granica. Te više hoteli, ne znaš čiju se, ne može ući radna snaga, on dovodi snagu bilo kod god ko će, znači primar zmijenja se etnička slika. A nas iseljavaju, odnosno tu mladu što zna, iseljavaju vani od Irske, tobože, u Irsku katoličku zemlju, možeš misliti Irka koliko je sada katolička zemlja. Jest nekada bila, sada nije. I tako dalje. Da bi se uzela Slavonija, plodna zemlja, odnosno da bi se uzeo taj slavonski pjesak od kojega se pravi, to je poseban pjesak na svijetu, ga nema, jer je granulat 90%, granulat 90%, gotovo 1 milimetar. Kada se on sam lije, zato ga lako i mlijeti i dodaju dodatni aditivi, dakle dodaci, tada se dobije materijal koji je 7 puta, ne 7%, 7 puta čvršći od čelika, a 3 puta lakši, koji se rabi svim ovim mobiteljima. Evo vidite što to ima. To je sve dio priče u kojima Hrvatska je, ne možete i čuti. Zašto? Zato imaju sve medije, satanizme znaju. Drži medija i ispiraj mozak. Danas hode ljudi koji vidi kad gledate, ne samo u Hrvatsku, to je dijelom cijele zapadne civilizacije, mi su sad usredotočeni na Hrvatsku, hode ko zombiji. Ne razmišljaju o ničemu. Pogledajte emisije na televiziji, to je zabava najniže moguće razine. Zašto? Zato jer je ta okultna oligarhija zapisala da će obrazovni sustav, zato i ova nesreća koja se zove ministrica znanosti svodi na što to sve skodili, te kurikule već kako zovu, svode na razinu 8-godišnjega djeteta. U istinu, kad pogledate sve programe koje su razine zabave najjeftinije, najprozirnije, te ples sa ovim, te pjevanje sa onim, te, ne znaš više što je, što nije. Mi postajemo pasija država. Najviše pasa imaš u Hrvatskoj što ima. Svak nosi nekog svog pasića. I tako dalje, i tako dalje. Ko što je Amerika postala civilizacija smeća. Sjedinjene Države to je civilizacija smeća. Svaki peti kamion u Americi je smetlarski, kojeg proizvodi.
To je ta današnja civilizacija koja je civilizacija bez Boga, odnosno civilizacija okultne oligarhije. Međutim, neće tako završiti. Francuska je naznaka što se događa. Svoje zlo Europe počelo je s Francuskom revolucijom, sve će završiti u Francusku, onda i ostatak svijeta. Danas imaš te suverenističke snage koji ne žele da nestanu njihove države, koji ne žele da nestanu njihovi jezici, koji ne žele da nestane njihova kultura, koji ne žele koji nestanu njihovi običaji i tako dalje. Dakle, svaka nacija je bogatstvo samo za sebe, to je Božji dar. I to se događa sve što ima. Dakle, točno je postavka, Marko, tvoja, da je svagdje se može iščitati ruka sotonizma, odnosno ruka okultne oligarhije. E sad, ako kroz tu dioptriju bacimo pogled na ovo naše susjedstvo, na situaciju recimo u Bosni i Hercegovini, Hrvati su sada izloženi jednom teškom šikaniranju od strane bošnjačke većine u federaciji, sad ne znam kako tamo u Republici Srpskoj, gotovo da ih i nema. Imamo situaciju u Srbiji gdje ono svaki drugi, treći dan se odašilju nekakve poluratničke prijeteće poruke ili vrijeđanje ili obezvrijeđivanja. Imamo da događaju se, eto, tu i nekakvi tobože spontani građanski prosvjeti u Beogradu, Banja Luci, pa nešto dole u Albaniji, u Crnoj Gori je bilo nešto protiv Đukanovića. Srbija nešto zvecka sa oružjem prema Kosovu, hoće li ići intervenirati, zauzeti sjeverni dio, neće, njihov zapovjednik njihove vojske, generalštaba, kako li se već zove, najavio je i vojne opcije kao moguće, kao postojeće. Dakle, tu se ponovo nešto kuha, nešto događa. Pa dakle, kad bi to provukli kroz ovu dioptriju koju smo malo čas, eto, na ovakav jedan zanimljiv način ste to opisali, kako biste onda pojasnili to što se nama događa s obzirom na ovo naše bliže susjedstvo? Ovako, dakle, ništa nije novo nepoznato, radi se od geopolitičkim igrama i to geopolitičkim moćima. Ni 90. godine nisu bile tek tako nastale. Ne bi se pojavio Milošević ako da nije to bio cilj ovu okultnu oligarhiju, odnosno geopolitičkim igrama, da se prestroji. Odnosno, to je vrijeme rušenja bipolarne podjele svijeta. Nestala je tada, jer bili su sigurni da će stvoriti novi svjetski poredak, što su ga i stvorili jednim dijelom, no više nije tako, samo s jednim vladarom, to je Sjedinjene Američke Države. Pa kakav američki predsjednik? Pa američki predsjednik ne donosi ni jednu odluku sam. Amerikom vladaju to je ta duboka država, to su ti oni, kao njihova sredstva. Po kome oni vladaju su vojni industrijski kompleks, bankarski sustav i federalne rezerve gdje se tiska novac. Ljudi misle da je dolar valuta Sjedinjene Američke Države. Ona je država je koristila, ali tu valutu ne tiska ona država koja se, to je pokušao Kennedy pa je ubijen, to je zato ubijen Kennedy. Da je uzmo iz ruka federalne rezerve, a to je privatna tiskavonica, a onda federalne rezerve prodaju državi koja se zove Sjedinjene Američke Države za 1 dolar i 10 centi, dakle 10% unutar to prije. I sada oni žele na ovom prostoru stvoriti novu Albaniju, a žele iz geopolitičkih razloga, jer više nije jednopolarnost svijeta kao što oni mislu, nego je više polarnost. Dakle, na ovome prostorima jugoistoka Europe se suočavaju bar 4-5 geopolitika. Pod A to je geopolitika atlantizma, odnosno anglosaksonaca, točnije Amerikanaca. Tu je geopolitika nova puta svile o kojemu možete slušati, kad sam o tome pisao 2005. godine, put svile novi, onda smo čudno gledali, sad je to službena politika Kine koju ona ne krije. Put svile koji ide do središta Europe. On ima i kopneni koridor i pomorski. Čak ide još jedan pomorski, ovaj sa sjeveri koji kontrolira Rusija, zato je tako sada bitka ovih dana za Arktik koje možete slušati kada se Rusija proširila, Amerika to može osporava, nema ona tu što osporiti. Dakle, ko će stvoriti veliku Albaniju, kako bi se zaustavila geopolitika kineskog puta svile ili geopolitika teolokracije, tu je geopolitika neoazijatizma ruska, tu je ostala još prije, ona ima geopolitika njemačke kontinentalizma, dakle izlazak na jug, ono što je uvijek bilo, na istok. I tu je ova geopolitika turska neosmanizma. I one se sukobljavaju na tim područjima. Pa će naravno Turska igrati na muslimane
u Bosni i Hercegovini, pa se oni ponašaju toliko arogantno, a znano je i poznato je, kogod želi znati nešto o strategiji, da su Hrvati u Domovinskom ratu 4 puta spasili i obranili Bosnu i Hercegovinu. Da nije bilo Hrvata, Bosna i Hercegovina ne bi bilo ništa od nje. I to je ta bešćutnost i zahvala i arogancija muslimana. Ali za njih stoji geopolitika, ne osmanizma ili turska geopolitika koja sebe vidi novi turski imperij. Zato će i Erdogan tako reći da je otomanska priča, i to u Sarajevu, da je otomanska priča divna priča i sad je treba obnoviti. S druge strane, svako od tih ima neko za njega igre. Vučić, ja sam gledao malo i ove srpske portale, onda je meni bilo zanimljivo sve što ima. U čemu je paradigma sa Vučićem? Što on odgovori, on je poslušnik te oligarhije i njegova je zadaća, zato on doveden. Mi govorimo po Hrvatskoj, skačemo zbog njegovog ovoga nastupa, pa znaju on da je u Glini, pa znaju on da je on četnik, pa to njih uopće ne brige. Međutim, on je takva osoba koja je podložna, zato upravo je u cijenju da provede politiku, da on potpiše sporazum o takozvanom korekciji granica. A to dio Srpske pravoslavne crkve, dio srpskog ovoga koji drže u mitu žive, da je Kosovo to što jeste, njemu znači sljedeće, da vrlo otvoreno mu govori, ja ne znam da kod nas to na televiziji neko tako govori, onda ga zatvorili, kaže, Vučiću sveća ti je dogorela. Dakle, zato se on dvoji, zato su ti pritisci koji ima na njega da on to potpiše. Oni koji su prosvjedi tamo, treba iščitati, to su prosvjedi isti. Ako ti nećeš Vučiću, onda će doći ko će podvisati, doće drugi, da li je to Đilas i nekoga druga iz toga. To ništa. Od ovih ranijih centara moći koje ste naveli, ko je dakle taj koji pritišće Vučića u tom pravcu? Amerika, London, da. To su njihovi, da. I sad on se našao u dvojbi, što ima s druge strane, ne može, jer reći dio ušla je geopolitika Rusije. I ne može se više ništa u svijetu dogoditi da se tu Rusija ne umiješa. Kao što se recimo dogodilo u američkom dvorištu u Venezueli, to je primjer. A ne ovdje koje je njezno, to je njezno dvorište, pretpolje. Sve što ima. I zbog toga oni ne mogu tako lako stvariti u velikom dvojbi, zato ti prosvjedi toliko dugo traje i trajač. Istodobno, vi morate napraviti kaos u svakom tom dijelu da vi stvorili Veliku Albaniju. Jer vi Veliku Albaniju morate stvoriti od Albanije, od Kosova, od jednog dijela Srbije južne i jednog dijela cijelu Makedoniju. Makedonija više ne postaće država, to je gotovo. Ona sam može vegetirati i tako, na kraju će završiti ovaj albanski dio i ona će biti Bugarska. Evo, bit će Velika Bugarska i Velika Albanija. Jednim dijelom Crne Gore gdje oni imaju, pa čak i Grčke. Što tek tako iđe? Ako nije kaos na cijelom tom području, a zna se ko upravlja tim kaosom. Budući da su igri u istinu veliki, Kina sa svojim putem svile već je došla tu, pa taj put svite pomorski dio je gradnja ovoga našega mosta na Pelješcu. Pa ne gradi Kina tek tako slučajno taj most na Pelješcu. S druge strane, pitanje, Makedonija, rekoh, ona je već gotova. I ti bez jednoga kaosa ne možeš biti. E sad, naravno da veliki uvijek sjednu i dogovore se. Jer je pitanje danas, ljudi još ne razumiju ono što govorim. Nije moć Amerike, ona je nestala. Ona je nestala onoga trenutka kada su operativno postale rakete Cirkon. Tada je gotovo. To je raketa koja leti iz 7 maha. Nema nijedan obrane koja je može oboriti. Nije slučajno da je prvi put, prije nekih 2 mjeseca, rečeno koje bi pojavilo se, tobože, nekakav rad u kojem bi u nekom, Rusija tadma odma gađala centre odakle se zapovijeda. Prije toga nije ni slučajno što je Putin rekao da on neće gađati na ove koji napadaju ili ove što vode ili vojsku, nego će gađati naručitelje rata. Naručitelje rata, ta okultna oligarhija o kojoj smo malo prije govorili. A imaju sustave. Sada kada se za koji mjesec dana operativno stavi u funkciju sustav Avangard. Avangard je sustav, to je leteća plamen, baklja sa nuklearnim pogonom. Brzine je 27 maha, koja ima na sebi plazmu. Dakle, ima 4
kruta, četiri stanja tvari. Ima plinovito, tekuće, kruto i plazma. Oni su uspjeli kod tim brzinama stvoriti plazma. Plazma ne može, u prijevodu pojednostavno za gledatelje, ne može otkriti projektil, ako ga otkriješ ne može ga gađati, jer se ga može gađati samo laserimo, ali je ta plazma razbije laser. To je kao iz onih filmova Ratu. Upravo to jeste. Zato su ono ko su prosibira prije nekih desetak godina bili letali koje kakve baklje, to je tada bilo eksperimentiranje, i sad je to sasvim drugo se primijenilo u ovome trenutku. I naravno da će Amerika morati korigirati svoju politiku, a unutar toga imaš totalni potpuni kaos Europe. Počevši od Ujedinjenog kraljevstva sa izlaska i ulaska u Europsku uniju, imaš Francusku, svakodnevno imaš ove žute pršluke, u kojem je ova oligarhija, Macron je mason 33. reda, dakle najviše reda. Pa ovo se i slika, ja sam ga vidio. Šta je s Njemcima? Njemci su nazija sa eutanazija. Velikim potencijalom. Ne, oni su eutanazija. E, to ono što su hipoteka zločina nacizma. Njemci se ne smiju dignuti. Oni mogu nešto im dati proizvoditi, jer oni kao politički narod da postoje. Oni su vojni politički patulje. Danas oni idu govoriti o nekome ratu. Pa francuska vojska je totalno nesposobna, kao što je bilo nesposobna pred prvi svjetski rat, pa je pregazio za 4 dana Hitler. Danas pomorske moći u Velike Britanije nemaš nikakve, jer ne mogu posada imati. Ovu cirku što su napravili u Norveškoj svoje vježbe, Trident Junction, dodir trozubca, to je fijasko, totalni fijasko. Njemačka uopće je nekada moćna sila u podmorce, njezine podmorce ne mogu isploviti. I to ti je stanje Europe, nemoj. Ono jedino što je ostalo na ratičkog naroda, to su neki manji ovi narodi, ili malo brojniji, nema velikih mali, neko ima više ili manje brojnijih, počeš ovo što su od Baltika do Jadrana, i imaju te Hrvate koji nosuju ratičke gene. Zato svi, zašto su naši vojnici tako dobro u svim tim misijama? Pa se vidi da su najbolji vojnici, jer danas nema. Vojnika nema. E, ali zato vojnika, i znate gdje ima? Ima ih Kina, ima ih Sjeverna Koreja, ima neko drugi. Nema, s kim će Amerika više ići u rat? Ko će više ići? Ima 50 miliona koji ne znaju ni riječ engleskog jezika, ne govore španjolski jezik. I tako dalje, i tako dalje. Ima ovo crno stanovništvo, to će, koje je potomci onih robova. Pa zar oni neće vratiti bijelcima koji su tlačili, mučili sve to ovo vrijeme? Dakle, svijet je ušao jedno vrijeme, u istinu ono što sam pisao, determiniranog kaosa, prije točno 20 godina, obistilno se, nažalost. Dobro, ali s obzirom na te silnice koje ste sada opisivali i njihove pojedine motive i pravci djelovanja koji se i prelamaju na ovom prostoru, može li se onda nekakva skica napraviti nekog raspleta ili slijeda događaja na ovim prostorima, jer vidimo da se polagano razne napetosti pojavljuju, povećavaju i sve više komplicira na ovom prostoru. Recimo, imamo tu situaciju sa tim migrantima koji su još uvijek jedna potpuna nepoznanica, što će se dogoditi, hoće li ti valovi u jednom... Šta ako krenu sad iz Turske ili još iz sjeverne Srednje Afrike, tamo Srednje Afričke zemlje, tu je navodno potencijal od nekakvih 10 miliona migranata. Dakle, tu su oni još... ima njihova službena brojka. Da. Je 67. Dobro, i sad kad stavimo to na tu šahovsku ploču ove naše Evrope ili ovog našeg tu susjedstva. Dakle, on se može samo, razumijeli smo, dakle, on se može samo gledati u kontekstu velikih igre. Ne može se on izdvojiti samo, on može postati kao izolirana kriza, kao što je to bilo, recimo, 90. godina. To je takozvana doktrina upravljanja krize. Sada ono ne. Ona se mora, da bi se razumijela i vidjeti koji će potezi biti. Poteže, recimo, u vremenu koje se može predvidjeti nakon instaliranja operativnog sustava Avangard, kako će se ponašati Sjedinjene Američke Države. Predsjednik Trump vodi, po meni, dobru politiku. Da nije Trumpa, već bi veliki sukob bio. Zato su ga ovi i gurali zbog ovoga tobože miješanja Rusije u izbore. Kako američke izbore? Zna se ko je doveo Trumpa. To se zna ko je doveo Trumpa. Zna se onog trenutka kada je on priznao Jeruzalem glavnim gradom Izraela. Odnosno onoga trenutka kada je sada ničim izazvan jurisdikciju priznao na Golanu. To se zna. Znači, trebaš neki veliki mudrac biti ko bi to mogao biti. Dakle, u tom, ali on vodi dobru politiku koju svoj može izvlačiti iz toga. S druge strane, vi imate Kina. Kina šuti i radi. Osvaja svijet gospodarstvom, prometu, trgovinom,
Danas vidi, ljudi ne znaju da okultna oligarhija, jedan od tih glavnih protagonista okultne oligarhije su Rothschild, Rockefeller, pripadnik okultne oligarhije, ova nesreća od Soroša, što govi se klanju, on to zna, on je njih operativac, glavni, kojega on diktira Evropskom uniji u Brislu što će činiti, što neće činiti. Ova naša vlada, ona je kompletna Soroševska vlada, izvršen, kompletna, čast izuzecima, koji sami ne znaju da su izuzeci. Vodi se, dakle, ta politika te oligarhije i sad Rothschild ova kaos u Engleskoj. Postavlja se pitanje gdje sada su, oni su im zlato imali, ko sad ima zlato? Gdje zlato oni premještaju? Premještaju ga iz londonskog Citya, premještaju ga u Hong Kong i u Šangaj, u Kinu. Jednim dijelom premještaju ga u Rusiju. Danas Rusija ima najviše zlata na svijetu. Što je vratila sve za to vrijeme što su... I drugo, ako oni sele, nemaju oni državu. Pogledajte još kako se stvorila država. Da bi razumeli geopolitiku, ili ćemo se vratiti tu. Vraćamo se na područje Venecije. Kako su nastale te oligarhije? Prvo uporište oligarhije je bilo u Veneciji. Nakon toga ona seli gdje? A Venecija je bila laguna izolirana. Nismo ga doći s kopna mora, nego samo trgovinu, stojiš unutra, potplaćuješ, podmićuješ i tako osvajaš, kontroliraš svijet. A šta je naravno financijske tokove i lihvarenje i plus trgovinu. I bankarski sustav stane. Onda taj bankarski sustav gdje sele? Sele na otok kojega ti je izoliran sa strane Europe. I tako nastaje imperij zvan Velika Britanija. Nakon toga oni sele gdje? Jer svijet ide globalna projekcija, raste sve. Gdje ga sele? Sjele ga u Sjedinjene Američke Države. Što su Sjedinjene Američke Države? Isto izolirani, ima s jedne strane jedan ocean, s druge strane ocean ima Kanadu koja je anglosaksonska, imaš ovaj doli prolaz koji možeš lako kontrolirati koji dolaze u Latinske Amerike. Tako je stvoreno. E sad više ne možeš to stvoriti jer postoji sustavi koji mogu u svaku točku planeta Zemlje uništiti. I to se je promijenilo sve. U kontekstu takve politike opstaće oni narodi koji budu sačuvali svoj identitet. Neće odlučivati brojnost naroda, neće odlučivati snaga, ne znam ovako broja i ovoga, nego će identitet odlučivati da bi mogli opstati. Tako i na ovome jugoistoku Europe. A ako oni nama unište identitet Hrvatima, a na tome zdušno rade, onda nas neće biti kao što neće biti ni drugih naroda. Međutim, ja sam uistinu uvjeren da će Hrvati, ne zbog toga što se Hrvati, pa sad pričam tu priču. Ne, ja pričam kao strateg, kao analitičar pričam. Opstati, jer oni imaju taj gen održanja. Nijedan narod, uzmite bilo sve narode, povijesne narode u Europi, da toliko vremena nije imao svoju državu, da je proživio u takvim društvenim sustavima, od carstva, kraljevstva, ideologija, bezboštva jednih ili drugih i bilo kako je da on opstao kao takav. Zašto? Zato jer je hrvatski narod je najstariji narod. Ma kakvi Slaveni? To izmišljate na ovih oligarhije prije nekih 200 godina. Hajmo opet malo u ovo naš, na naš prostor, da ljudima to probamo malo prikazati tko su, što su dakle ti ljudi koji formalno upravlja ovom državom, znači predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović kao jedna moćna osoba, institucija ovoj zemlji, predsjednik vlade Andrej Plenković, tu su onda pojedni poslovni lobi, tu su stranački lobi vezani ili uz HNS, ili uz jedan, ili uz jedan značajan dio HDZ-a, pa i uz SDP, mada su oni sada možda malo podvojeni nekakvim svojim unutarnjim svađama. Onda IDS kao jedna ta tamo regionalna, pa i svakako Srbi imaju tu jednu značajnu poziciju i vrlo su financijski moćni u Hrvatskoj, dakle ovi Srbi oko Milorada Pupovca. Onda tu imamo cijeli, dakle onda tu imamo tu djecu Jugoslavije koji su onako dobro raspoređeni, dobro pozicionirani od pravosuđa, medija i te jedne one srednje ili više kadrovske strukture gotovo svih političkih stranaka u Hrvatskoj. Školstvo, akademska zajednica, Akademija Hrvatska znanosti i umjetnosti, pa i taj jedan kulturni milje gdje se opet
protežira i omogućuje se promocija ljudima upravo iz tog političkog, ideološkog, duhovnog prostora, koji onda svaki na svoj način i svog pravca djelovanja afirmira te protunarodne, protuhrvatske ideje nekakvog liberalnog, nadnacionalnog, forsiranje nekakvih neprirodnih ljudskih prava koji vi ono, u potpunosti razaraju, onda primjenom razaraju nekakvu koheziju hrvatskog nacionalnog bića. Dakle, ono sa svih strana. I kako razumjeti, dakle, onda tko su zapravo svi ti ljudi tako, eto, perfidno prošireni kroz strukture upravljanja ovom zemljom? Dakle, kroz ovu dioptriju kada bi pogledali. Evo ovako, sve što Marko, što se nabrojio, je točno. Međutim, moram znati, opet se da bi razumijeli, dignite jednu višu stratešku razinu. Sve to što ima, odakle ono dolazilo? Sa zapada. Sa zapada je dolazilo. Počeš Francuske revolucije ili kroz hollywoodske filmove ili bilo što, ovakve ili onakve udruge, zato jer njima odgovaralo. Jer oni uvijek moraju imati profit, banka i tako dalje. I da bi vi držao, pokornosti, morate stvoriti ljude, svoje vlastite, zato i njihov kontinuitet, o kojem ti govoriš, kontinuitet partizana i ovog ostali dana današnje, da bi mogli kontrolirati Hrvatsku. Srbi da bi mogli kontrolirati Hrvatsku i biti glavni, moraju imati jednoga Pupalca. Kao što su prije imali nekog i ostalo kada im je bio. I to je način na kojem se oni radaju vlada. Međutim, sad što se sad dogodilo? Sad se dogodilo, to sam govorio već čak i u ovoj misiji, nema više, ono jest tu ostalo, to je ostatak lijevo i desno. Lijevo i desno još od Francuske revolucije. Toga više nema. To je gotovo, jer je danas prevladao liberalni, militantni liberalizam je usisao sve političke opcije. Pogledajte u Saboru da nema nikakve razlike između HDZ-a ovako kakva je, i SDP-a, HNS-a, da li će neko biti više klijentelistička stranka ili strančica kao što je HNS, ili će biti ovako, to je manje bitno. Nego je bitno pojava jer oni pripadaju istom. I sad je zapuhao novi vjetar. To je bit stvari, ne svačaju, sa istoka. Eto on jedini može, kao što bura raščisti sa Velebita, pa račisti ono sve što je doma magle bilo i bude vedar lijep dan, tako i ovdje će se istoka, sa ovog zapada, što je sve došlo, zagadilo kršćansku, katoličku civilizaciju i Europu, a sve se događa na području Europe, jedino se tako moći račistiti. O tome ja govorim. I onda, kad to bude čišćenje, isto teško čišćenje. To će biti krvavo čišćenje. Ako neko misli da će to proći tako da se grnovara, sačuvat će oni narodi koji imaju svoj identitet. I zato ja vjerujem u Hrvatsku. Osim toga, ne znam zašto Marko vjeruje. Taj suverenizam u Hrvata živi, on nije umro, on je samo medijski, inim i svim drugim pričinama potisnut. Ali kad dođe trenutak, on će se iskazati, on se već jednom iskazao u Domovinskom ratu, a drugi put se iskazao u miru, a to je ovo nakon prvenstva nogometnoga u Rusiji. Pa to je suverenizam. Jeste vidjeli odmah kako su odmah taj, oni suverenizam istog trenutka napali? Napali su ga onog trenutka da isključuje pjesmu, koja je lijepa, hrvatska pjesma koju pojeva Thompson. Isključi se od toga da odmah počne napad od izbornika, do svih igrača, ovakav, onakav razbijanje i dana danas. I naravno, to je imalo utjecaja, znate. I kako ima to utjecaja, recimo što smo dobili 6 golova protiv ovaj Španjolske ili sad što smo izgubili od Mađarske. Opet meni nesvatljivo da može takvih igrača biti pad. Znači, nešto nedostaje u tom sklopu da ga se digne, da on u 90 minuta ne stvori ni jednu pravu prazinu priliku, ona jedan gol su dali iz traljive pozicije. Hoće što hoće reći? Hoće reći ovako da to Hrvati imaju. I zato se uopće ne brine. Ne bi se ja puno obazirao. Nije na ove toliko ni susjeda, ponajmanje na Beograd, s njim nema. Šta ćemo razgovarati? Gospodo, mi smo vas pobijedili, izvolite doći. Lijepo, poklonite se, kovuka nosu, možemo dalje razgovarati, podvučemo crtu i idemo dalje. Muslimane, njima bi još manje. Vi ste genetski Hrvati, samo što ste izrodi pa ste prešli na islam. Prije ste toga bili hereza bogumili i šta sada hoćete? Lijepo na svakom prigodnom. Prvo što im treba reći muslimanima, gospodo, Hrvati su 4 puta spasili obranu Bosnu i Hercegovu, idemo razgovarati o tom idućem pitanju. Svaki put tako treba biti. E, to je suverenistička politika koju u Hrvatskoj nema. Zašto je nema? Zato jer su oni doveli ove poslušnike, ove ili ove provincijencije i koje žive
kao paraziti, kao pijuške žive na krvi hrvatskog čovjeka, hrvatskog naroda. Samo da provjerim, Beri, jel imamo sve u redu ton slika? Jer čujem neke zvukove. Mići polako. Evo, dajmo još jednu desetak minuta, imam još dvije stvari sam htio da prođemo. Sjećam se jako dobro razlog, dakle, ovo što ste rekli, zašto su isti nogometaši, recimo, tamo u Moskvi čuda radili, a onda to odjedno padnu od neke prosječne ekipe, kao što je Mađarska, i u Azerbejdžan, isto su ih ono napad, namučili se s njima, ne, u Španjolske da dobe 6 komada, to je ono zbilja bilo masakr, ne. Dakle, postoji nešto što čovjeka pokreće, to je jedna duhovna sila, dakle, nije dovoljno imati samo odlično zdravo tijelo, jednu fizičku kondiciju, nego i ta neka unutrašnjost što čovjeka motivira, neka emocija, ono koja pokreće, jer emocija je taj onaj nekako gorivo, neka pogonska snaga koja čovjeka na nešto navodi. To se sjajno moglo vidjeti za vrijeme Domovinskog rata. Dakle, ta jedna, odjednom se oslobodio taj jedan ogromni, ta jedna ogromna emocionalna energija povezana sa eto, tim jednim duhovnom povezanošću hrvatskog čovjeka sa onim što stoji u onoj maksimi Bog i Hrvati, nekako je sve to isprepleteno. Teško je o tome jasno govoriti jer nemamo ono dovoljno, kako bih rekao, čvrste i jasne opise, ali nešto se može naslučivati o svem ovome što sad govorimo. Pošto ulazimo u taj jedan prostor transcendencije, ne možemo sad mi, bum, to je točno tako, ne. Ali vide se neke kauze, vidi se kad čovjek nešto na određeni način radi, da to onda donosi određene rezultate, plodove, a opet ako to radi na onaj drugačiji način, onda mu u životu ide na jedan drugačiji, kako bih rekao, ako dobro radiš, ide dobro, ako loše radiš, onda loše na kraju sve skupa završi. Te neminovnosti su nepromjenjive i 100% zajamčene u svakom životu. Isto tako na razini naroda. Pa smo tako tih 90-ih imali te snažne emocije koje su pokrenule hrvatski narod da je u roku od 3 godine stvorio nevjerojatno snažnu vojsku. Jer stvoriti vojsku to zahtjeva vrhunske sposobnosti u gotovo svim ljudskim kreativnim disciplinama. Ne? Zato jer stvaranje vojske objedinjuje sve što čovjek, sve vještine koje čovjek može ostvariti, stvoriti, izgraditi kroz svoj život i kroz evo, djelovanje na ovom svijetu. Ja se sjećam tih 90. godina, točno ste mogli tu jednu euforiju, tog jednog idealizma, tog jednog pobjedničkog zanosa, to ste mogli osjetiti u zraku, kao da je ta emocija stvarala neki pritisak, vi ste to onako digli bi ruku i kao da je možete opipati, to je tako bilo, ne? I odjednom to 2000-te, kao da je neko onako zgazio, probušio, potjerao, razbio, razgradio, ne? U Moskvi, recimo, primjer nogometaša je zanimljiv zato, jer u Moskvi smo mi imali kao da se u jednom trenutku dijelić te atmosfere iz razdoblja Domovinskog rata 90. godina oživio, kao da smo uz te pobjede nogometaša prizvali ponovo i te emocije i taj duh i zato je to onda išlo. Ne? Kasnije, vjerojatno, kao da se izgubila ta sila, taj jedan duhovni prostor, kao da se ispuhao, evo, to bi tako ja mogao opisati. Pa, pokušajte to i vi ste, eto, bili jedan od važnijih sudionika cijele te priče u Domovinskom ratu, sa jedne druge perspektive ste to promatrali. Dobro, se najviše moguće. Najviše moguće. Što se tiče tako. Dakle, nije nikako dvojbeno da je duhovna snaga glavna pokretačka snaga u svaku, pa i u čovjeku, a još onda više ili jednako u narodu. Svaki narod nestane ono kad nestane njegove duhovne pokretačke snage. Ta snaga se crpi između ostaloga i vjere. Hrvatski narod, hrvatska nacija, kroz tu svoju povijest, ona je temelj njezin teta je vjera, katoličanstvo. Kako stoljeće 6. A gdje je kršćanstvo prije stoljeće 6. Gdje je on? Gdje on? Kako su oni, gdje su nestali? Dakle, imamo najveći kontinuitet u vrijeme kršćanstva. Sveti Pavao na svom putu prema Rim, na gdje je bio? Na Mljetu. Nije na Malti, kao što piše, nego na Mljetu je bio. Prvi sveci, mučenici, još iz Salonitanske ere, 3. i 4. stoljeće, su tu, mi, to isti. Sveti Kajo, koji je bio mučenik, Dioklecijan mu je bio stric.
A onda izmišljaš se poslije nekakve Slavene. Recimo, mi ne želimo znati, svi svaki malo slušamo Buru, evo sad je nedavno bila treća Marčana Bura. Niko ne želi znati da je ta Bura na jeziku ilirskom, Hrvata jeziku, značila jak vjetar, snažan vjetar. Znači, entiteti naši imaju, dakle, taj kontinuitet mi Hrvati imaju. Da, točno je, Marko, bez duhovne komponente, ili što bi Hrvati rekli, sastavnice, ne može narod, nacija opstati. Pogledajte, kad su onadma, čini je Domovinski rat, nije ni završio, ovi su krenuli, da je to zločinački, onda je kontinuitet, nije Domovinski rat, nego on namača tezu kako je to pobjeda partizana, možeš misliti, bezvjernice i sve ostalo, gdje su oni pobili Hrvate, to te proglašava da je to temelj tvoje svoje države. Dakle, oni su krenuli, onda i ni to nije bilo malo, nego izmišljaju ustašku guju, da bi nas pokazali kako smo mi genetski zločinci, jer to stoji. I uči se u Institutu za strateško istraživanje u Londonu, između ostalo kako postoje narodu sa ugrađenim zločinačkim genima. I ne moram nabrajati da je već prvima nabrajan Hrvat. To je ta kontinuitet. Dakle, da tvoje djelo pokaže da je zločin. Ako nije, onda je zločin prije zločin bio. Zašto? I onda te mogu vladati. Onda nađu se sve ovakve bezvesne skupine. Odličan operator krize, to se znači zove operator krize, su Srbi. Nađeš jednog Srbina tipa Pupovac i vidimo što imamo, i Hrvatska je u ovome, u neprekidno se vrti unutar toga. Nakon toga, nabrojio si Hrvatske trenutno koje obnašaju visoke dužnosti od 2000. godine. Svi su oni na ovaj ili onaj način dovedeni, počeviš od Mesića gdje je to počelo rasturanje, oni su dovedeni da naprave kaotično stanje u Hrvatskoj. I imaš još nešto izreka. Tuđman jest, i osobno sam svjedok toga kad je rekao da HDZ je njemu sredstvo za stvoriti Hrvatsku državu. Da nije to bio neka druga stranka, samo je našao lijep prigodan naziv da to pobudi Hrvata. E, ovi su tada, ti okultni, rekli, e sad ćemo mi sa tim istim HDZ-om razoriti ovu državu koju je stvorio Tuđman. I vidite u što je pretvoren sada HDZ. I on napravio slijedno. Počeo što se Nadara, završavajući za Plenkovića. On je nikakav predsjednik HDZ u smislu HDZ-a kao stranke državotvorne. On je poslušnik Brisela koji sjedi na tom funkciji koja se zove predsjednik HDZ-a, odnosno i tomu više ne znači ništa, to i ne spominje, nego predsjednika vlade. Slično nije tako predsjednica Republike. Dakle, oni su dovedeni kao takvi. Ostavlja se pitanje što sada ima izborima. Pa evo, gledatelji ove emisije neka gledaju za koga će. Ima dvije opcije, imaš liberalizam ovaj da uništava sve što imaš, ima suverenizam. Pa izgledajte, pogledajte liste i glasujte, znate za koga ćete glasovati ovaj put. Ne može da vas zaslijepe nikakve ankete, bilo što drugo. Ne može narod opstati. E, upravo zbog toga, ova dva primjera, primjer Domovinskog rata i primjer nogometnog prvenstva u Rusiji. Zanimljivo je i to da se dogodi u Rusiji. A u kojoj Rusiji? Nije to na Rusija iz vremena Sovjetskog saveza, nego ovo Putinova Rusija, kršćanska, pravoslavna Rusija. Ništa nije slučajno. I ni se može događati. Ima tu ko neko dalje duhovno vodi sve te niti. Sačuvat će se hrvatski entitet. I danas imaš veću ugrozu hrvatskog katoličkog entiteta. Ne, liberalni se znaju ovo što ima. Imaš izravno i Rima sada. Evo ja recimo, mogu oni meni pripisati da se ja ratnik, vojnik i tako dalje, ono, militarist. Sad ovi kad su povukli u Beču, ovi biskup, i zabranio misu. Zamisli zabraniti misu. Kako se misa može zabraniti? Mislim, to ja ne mogu razumjeti. To je nemoguće. Sve može zabraniti, ne može brojati. Dakle, ti zabranjuješ da Kristi dođe. Evo. Ti Kristu zabranjuješ, a ti si crkva te Kristove. Pa ja da sam na čelu biskupske konferencije biskupa, idemo, braćo biskup, idemo svi u Beč, dok to ne riješimo sa biskupskom konferencijom, ne vraćamo se ovam. Onda pozoveš hrvatski puk i dođu žene i svi molimo krunicu u Beču. Pa nema druge, kako se druge zaustaviti ovo? Ovo ludilo je. Ludilo koje dolazi iz Rima od pape, ludilo koje dolazi iz nekakvih okružja ovakvog ili onakvog. Znači, bez duhovne snage, mi imamo duhovnu snagu. Za još, za razliku i Austrijanaca, Italijana, mi još živimo svoju kršćansku katoličku vjeru. Ima u nama i ostaće to. Je teško. Je teško.
ali mi smo ipak narod nade, kao što je rekao Ivan Pavao II. Hrvati su narod nade, mnogi to zaborave i ih treba svako malo posjetiti na dvije, da smo narod nade i da smo mi ratnik, jer Hrvat ne treba biti ratnik. Da, što reče Napoleon. Za kraj, znate onog nastavljena, ono kad se biće počelo i počelo, ne? Mi se čini da je počeo taj rasplet. Stvari se sada polagano privode nekoj kulminaciji, da je to sad, nije to pitanje 10-50, nego je to pitanje godina 3-5 najviše. Ne, proces će se ubrzati, on se već ubrzao i hoćeš, govorimo o vrsnoj točke, ona nije tako daleka i sad trebamo biti spremni za tu vrsnu točku. Dobro. Gospodine Domazet, hvala lijepo na zanimljivom razgovoru. Sasvim sigurno će sada neki to osporavati, neki će se sablaziti, ali sam duboko uvjeren da će jako puno ljudi prepoznati i razumjeti o čemu ste pričali. O dobro, dušman uvijek, ja kažem, mi uvijek me pitaju, admirale, kako ste, odlično. Bogu hvala, zdravlje, dobro, a dušmana mi ne fali. Evo, to je bilo sve za danas, dragi prijatelji, ovo je bilo jedan neplanirani razgovor, mi smo, eto, mislili uobičajenom, ali stjecajem, eto, nekih slučajnosti koje možda i nisu slučajnosti, dogodio se ovakav slijed razgovora, svakako siguran sam da vam je bilo zanimljivo, poučno, a slijedom ovoga budite spremni i vjerni, mislim da ono što se treba dogoditi nije daleko. Kako bilo, vidimo se ponovo za 24 sata. Doviđenja.